Ilok. Grad koji možda podsjeća na ostale gradove istoka Hrvatske, a zapravo ima priču. Svoju priču. Grad je to prepun vinograda. Njihovi vlasnici cijelu godinu marljivo obrađuju i promatraju bobe iz kojih će nastati vina, koja će maziti nepca svih vinoljubaca. Sudionici poklanog jahanja pripremaju svoje konje, na noge obuvaju čizme i oblače svečanu srijemsku nošnju. Oduzimaju dah. Nakon što isprate Božić, Iločani iščekuju svoj blagdan nakon blagdana, Vinkovo. Dočekuju se tada ljudi iz svih dijelova Lijepe naše. Poslužuju se najfinije kobasice i šunke uz domaći kruh, a vina ima u izobilju. Događaj je to koji posjećuju sve generacije, i mladi, i stari, iz ormara vade svoju najtopliju odjeću i izlaze na ulice. Događaj je to na kojem uopće nije hladno. Pjesma i vino su ono što grije. Stvaraju se nova poznanstva i oživljavaju neka stara. Bilježi se svaki trenutak koji se želi podijeliti s onima koji nisu mogli doći. Događaj je to koji stvara uspomene, one lijepe, vesele i sjetne. Događaj na koji će vas uvijek podsjetiti topla ruka u ruci, zagrljaj i poneki upućeni osmijeh. Događaj je to u kojem vinogradari zaboravljaju na žuljeve od kopanja vinograda. Zaboravljaju bolove u rukama uzrokovane rezanjem loze. Zaboravljaju rane na rukama nastale iznošenjem iste te loze. Tih dana uživaju u svojim vinogradima s dragim gostima. Događaj je to na kojem postoji jedan naizgled običan šator. Iz njega se čuju najljepše pjesme odsvirane na tamburaškim instrumentima. Riječi pjesama svi znaju na pamet. Veselje, sreća, zagrljaj. Promukli glas, sutradan. Sve to u Iloku, gradu koji možda podsjeća na ostale gradove istoka Hrvatske, a zapravo ima priču, svoju priču.